Nisam vidjela video. Jasno je da je vlada potpuno u predizbornoj kampanji. Jasno je da će izbori biti ove godine, kao što su nam dali naslutiti u drugom ili trećem kvartalu ove godine. Što se više tom razdoblju približavamo, to je na neki način vlada agresivnija u predstavljanju takozvanih uspjeha koje je postigla u ovom periodu. Mi kao oporba mislim da smo potpuno spremni za izbore, mi kao socijaldemokrati, HSS i ostale stranke koje okupljamo, pripremamo se i imamo odgovore koje ćemo građanima ponuditi jer smatramo da jesmo alternativa ovakvoj korumpiranoj vladi koja je u ovim svojim godinama mandata najviše od svega iznjedrila afere. I sada sa nekim spotovima i nekim velebnim uspjesima koji se baziraju na novcu Europske unije, znači na novcu naših građana, teško je samo površno, helikopterski zapravo zavarati građane. Mislim da su građani potpuno svjesni situacije u kojoj žive i što od ovakvog HDZ-a i ovakve vlade mogu očekivati. Pa i situacija koja se događa, to da se narod buni, da narod ustaje, da ponovno kritički promišlja i diže se, zapravo je najbolja poruka premijeru Plenkoviću.